cijenjeni rakovnik i dragi ministranti iz frančiškanskih župni. Sve vas lijepo pozdravljam i dobrodošli u ovaj hrvatski Nazaret, svetište Nazaretske obitelji, mjesto gdje je boravila Sveta kuća iz Nazareta i koja se kasnije preselila u Loreto, gdje se i danas nalazi, a mnoge crkve, mnoga slovenska svetišta imaju Loretsku kapelu na uspomenu Božjeg oznajenja, Božjeg dolaska među nas ljudi. Kad dolazimo u Marijin dom, dolazimo svojoj majci, a kad smo kod mame, onda smo doma. Zato želim da svi se osjećate doma i da ovo sveto slavlje i ovo hodočašće, važarovanje bude zaista blagoslovljeno. Pozdravljam one koji su vas pozvali da se njima pridružite. Prečasnog gospodina dekana Jože, velečasnog Janeza i moju braću Pepija, Bošnjana, Ambroža i Janeza sa domnom i svi koji ste ovdje. Evo, prilika je da se i danas u ovom hodočašću poput Marije osluškujemo Božju riječ i dopustimo da Božja riječ se nastani u nama samima kako bismo ju svjedočili svojim životom, donijeli svima drugima. Neka ovaj dan bude zaista blagoslovljen. Ovo je svetište obitelji, svetište družine i tu ste donijeli i sebe i svoje obitelji, svoje župne zajednice i Ljubljanu i okolicu i cijelu Sloveniju. Molimo jedni za druge, molimo jedni s drugima da svi živimo kako Bog od nas zapovijeda i traži. Dobro vam došli.